Nakon više od 4 godine vođenja pravne bitke, roditelji iz bratunačkog naselja Konjević polje izborili su se za pravdu. Presuda koju je donio Osnovni sud u Srebrenici mali je početak, ali je od velikog značaja, naročito za povratnike u Republiku Srpsku. Iako je 4,5 godine ovo trajalo, mi smo sretni što smo dobili presudu koja je zaista odraz međunarodnih standarda, ustavnih standarda i zakona Bosne i Hercegovine. Mi smo presretni ovom presudom, nismo očekivali baš da će biti od riječi do riječi kako smo mi predložili, u stvari u tužbenom zahtjevu tražili. Sud je dao pravo da se u procesu obrazovanja bošnjačka djeca koriste udžbenicima na bosanskom jeziku, kao i pravo na upotrebu latiničnog pisma. Sud je dao do znanja da dokle god mi u Bosni i Hercegovini ne nađemo zajednički imenitelj za ova tri jezika, svaki narod, kao što je Ustavni sud Bosne i Hercegovine potvrdio, ima pravo da svoj jezik naziva onako kako želi. Kada je riječ o latiničnom i ćiriličnom pismu, sud je objasnio da oba pisma moraju biti ravnopravno zastupljena u javnim institucijama u Bosni i Hercegovini. Advokat Ademović je istaknuo da je slučaj iz Konjević polja primjer kako se preko djece pokušavaju braniti neki politički koncepti. Ovaj slučaj je samo jedan od primjera u Bosni i Hercegovini koliko u principu je obrazovni sistem s jedne strane političan, koliko je etnonacionalan i koliko odstupa od nekih uobičajenih civilizacijskih vrijednosti. Roditelji djece iz Konjević polja svjesni su kako se pravna borba nastavlja. Do tada mališani iz ovog naselja nastavu nastavljaju pohađati u edukativnom centru u Novoj Kasabi. Donio je sud u Srebrenici prve godine presudu o privremeni mjere, da se nama omogući dok traje postupak. Znači, mi smo mogli ići u Konjević polje da su ispoštovali ministarstvo, da su ispoštovali odluku suda u Srebrenici. Mi bi išli u Konjević polje školu, imali bi svoja prava. Kada je riječ o prvostepenoj presudi, tužitelji očekuju da će se tužena strana, Osnovna škola Petar Kočić, žaliti Okružnom sudu u Bijeljini. Iako na žalbu imaju pravo, roditelji smatraju da za nju nemaju osnova. Podsjećamo, tužena strana dužna je nadoknaditi troškove spora u iznosu od 3744 konvertibilnih maraka, i to u roku od 15 dana.